Na dvije noge smo i podignut ćemo preko punog stopala koljeno na prsa i držati ovu poziciju. I odavdje radimo izdržaj. Dakle, pozicija trupa nam je uvijek visoko, bez da se grbimo u jednu ili u drugu stranu i ispružit ćemo ruke sa strane za ravnotežu i stisnuti šake kako bi aktivirali trup ovdje. Ako je ovo preteško, onda ćemo se okrenuti prema zidu, odgurnut s rukama od zid, aktivno stisnut trup, podignut koljeno na prsa, preko punog stopala i raditi izdržaj u ovoj poziciji. Dakle, imamo udah i izdah. Udah, izdah i cijelo vrijeme guramo koljeno što je više moguće prema prsima. Dakle, ovo je pozicija izdržaja i pozicija aktivne fleksije kuka.